Uobičajilo se da, možete slobodno sjest, zadnjih godina pozovemo na ovakvu promociju naše bivše studente koji su postigli značajne uspjehe u svom životu i radu, da bi dio svoje životne filozofije i mudrosti dali s ove govornice. Pa je danas s nama čovjek koji je proveo cijelu promociju sjedeći, njemu još do sad nitko nije pljeskao. Radi se o našem bivšem studentu koji je bio predsjednik uprave tadašnjeg Vipneta, kasnije u grupi upravi Telekom Austrije. Bio, još uvijek je predsjednik sveučilišnog savjeta sveučilišta u Rijeci, član Nacionalnog vijeća za znanost, visoko obrazovanje i tehnološki razvoj i radi trenutačno kao direktor u Atlanti grupi, gospodin Mladen Pejković. Dobar dan, dame i gospodo. Leonard Bernstein, ili kako smo ga čitali u Europi, Leonard Bernstein. Vjerovatno je jedan od najvećih umjetnika 20. stoljeća, kompozitor, dirigent, aktivist, pedagog. Održao je koncert početkom 80. u Lisinskom. I bio je nezadovoljan. Poslije koncerta se zapleo u pomalo neugodan razgovor sa vođama dionica oko toga kako bi on htio da se nešto svira, oni su bili negativni, rekao je pa sam sad došao iz Kalifornije, tamo se gleda jako optimistično i kreativno. Na kraju je navodno otišao, uz riječi nekako čini mi se kao da danas uopće ne pripadam ovdje. I otišao u hladnu, maglovitu, kišnu, jesensku, zagrebačku noć. I lutao satima po Trnju. Trnju kako je snimljeno u ritmu zločina, s onim pumpama ispred kuće. I nakon nekoliko sati tog lutanja došao pred modernističku zgradu, gužva unutra, gužva vani, svira muzika i veliki natpis Brucošijada ETF-a. I popeo se i našao se oči u oči s našim kolegom, onako pokisao. Bio je to setup za potencijalno jednu od većih blamaža našeg faksa, ali dogodilo se potpuno suprotno. Naš kolega rekao je sljedeće. Maestro Bernstein, dobro večer i dobro došli, kakvo ugodno iznenađenje, izvolite na naš faks. I tako je jedan od najvećih genija 20. stoljeća proveo tu večer nazdravljajući sa studentima ETF-a 80-ih. Diskutirali su o tada novo izašli knjizi Vodič za autostopere kroz galaksiju. I navodno da je maestro tom prilikom rekao nekako, večeras mi se čini kao da više pripadam tu nego tamo. I cijeli život, moram vam reći, pokušao sam doći do identiteta našeg kolege koji je ovako reagirao, nisam uspio. A za potrebe ovog govora zvaćemo ga prema Feru, Ferdo. Ja. Ali ostavimo Ferdo na trenutak sa strane i posvetimo se vama. Ovo je fantastičan dan, izvanredan uspjeh, čestitam vam od srca i vama i vašim familijama, ništa ne može relativizirati ovo što ste postigli. I ono što vam želim je da za nekoliko kopalja nadmašite ono o čemu sanjate, što danas priželjkujete, a to je moguće jer sam to uspio ja. Ako sam uspio ja, vjerujte mi, to možete i vi. U 4 zemlje se radi o poslovima koji su bili relevantni za nacionalnu ekonomiju, čuli ste i od dekana, pa sad da vam ne ponavljam, ovdje nije riječ o meni. Ono što sam izdvojio za danas je 5 elemenata koji mislim da su mi pomogli, koji bih htio pretvoriti u 5 savjeta za vas, a bili su utkani u ovu priču, koja inače istinita priča, o našem faksu. Taj prvi savjet kaže, budite maestro. Idite za dubinskim znanjem. Budite majstor u onom čemu radite, čemu težite, u području kojim se želite baviti. Istražujte. Dolazit će vam frendovi koji će govoriti zašto radiš takvu stvar, gledaj što ja radim, ja puno bolje plaćam posao. Najbolji način da u životu zaradite puno manje nego što bi mogli je da počnete prihvaćati bezvezne poslove koji su naočigled dobro plaćeni. Budite maestro. Druga stvar je pripadnost. Da bi pokazali sve što možete, morat ćete raditi puno. I kad kažem puno, to nije 40 sati tjedno, to je puno više od toga. I to se čini teško, ali nije ako se nađete na mjestu gdje duboko vjerujete da tu pripadate. Da vjerujete u ideje te organizacije, da vjerujete u njihove ciljeve, u kolege. Ako vam je u nedjelju na večer pomalo muka od toga da morate u ponedjeljak ići tamo, to nije mjesto gdje pripadate i to nije mjesto gdje ćete pokazati sve što znate.
Možda vam neće uspjeti iz prve, možda će vam uspjeti druge i treće, ali nađite mjesto gdje se osjećate kao da pripadate, tamo ćete realizirati ono što možete. Treće je Kalifornija. U našem centralnom dijelu svijeta, u centralnoj Europi, srezat ćete inženjere čija će misija biti da u konceptu i u prijedlozima nađu greške i probleme. Zato što je potrebno inteligencija i znanje. I pokazivat će, i ovo, i ovo, i ovo. Prvi put kad odete u Kaliforniju, reći će vam sljedeće. Vidimo mi te probleme isto. Ali ono o čemu želimo razgovarati su rješenja, ideje, kreacija. Konačno da nadvladamo te probleme. Razmišljate na taj način. Četvrto je vodič za autostopere kroz galaksiju. U vašim godinama sam upoznao Douglas Adamsa, imao sam tu sreću i čuo sam njegovo predavanje, ostavilo je snažan utjecaj na mene. Rekao je sljedeće, u životu ćete susresti tri vrste tehnologije. Prva, ona koja je bila tu kad ste se rodili, to je prirodno stanje stvari, o to nema što razgovarati. Druga, ona koja će se pojaviti između vaše 15. i 35. godine. To je uzbudljiva, nova, obećavajuća, najvjerojatnije ćete se obogatiti na njoj. I treća, ona koja će se pojaviti nakon vaše 40. Ona je zla, blasfemična i najbolje bi bilo da bude zabranjena. Taj njegov duhoviti komentar o starenju nemojte zaboraviti. Postat ćete šefovi veći, manji i činit će vam se nekako kao da su to važnije teme. Da je tehnologija, inženjering možda, to je krivi put. Ovo je vaša kuća, vaš dom, vaša srž, ne odvajajte se od tehnologije, karijera neće uvijek ići samo uzbrdo, to je put pun različitih krivina. Tehnologija je ono čemu se uvijek možete vratiti, to je vaša kuća. I peto, to je Ferdo i način kako je reagirao u tom trenutku širina koju je imao da je shvatio pred kim se nalazi u toj noći. Čitajte, putujte, slušajte, idite na izložbe, udišite život punim plućima i budite široki profila, to će vaš život učiniti smislenim, učinit će osjećaj zadovoljstva, ali osim toga, u karijeri svakom od vas, barem jedan put, će iz mraka, potpuno neočekivano, pred vama se stvoriti fantastična prilika. I način kako ćete reagirati u tom trenutku jako će ovisiti o tome koliko ste široka osoba. Ne zaboravite to. A ono što također želim na kraju podijeliti s vama je uspjeh koji ćete postići na način da uništite svoje tijelo nebrigom, izgubite svoje prijatelje ignoriranjem, zanemarite familiju, nije uspjeh. To nije uspjeh kako želite. Uz uspjeh uvijek idu i zli duhovi. Opasni su, ali srećom postoji dobra tehnologija za njihovo tjeranje. A kaže, nabavite najskuplju moguću bocu pića koju si možete priuštiti, otvorite je sa familijom i prijateljima i nazdravite. Pouzdano tjera zle duhove. I sad idite na... I sad vam želim da krenete ono što John Lennon zove čarobno mistično putovanje. Slušajte najglasnije, gledajte širom otvorenih očiju i smijte se na oči. Hvala vam na pažnji.